lijep pozdrav ovo je treći video u seriji o ulaganjima koja ne moraju biti dugoročnog karaktera najnoviji primjer takvog ulaganja je pametni depozit U prošlom videu ovdje na linku objasnio sam koliko iznosi prinosi na takva ulaganja i kako se formiraju. Podsjećam da je riječ o ulaganjima u ETF-ove koji kopiraju kamatnu stopu Europske centralne banke i u kratkoročne obvezničke ETF-ove. Kako ta kamatna stopa este raste, tako će rasti i kamatne stope na kredite, što je loša za one koji se zadužuju, ali jako dobra za one koji ulažu. Trenutno je ta kamatna stopa Ester 3,3999%. Evo možete vidjeti, a link sam vam stavio u opis videa na youtube -u. Ovi ETF-ovi koji sam malo prije spominjaju, oni imaju otprilike takav prinos i recimo da s naknadama iznosi nešto manje što je otprilike 3,35%. Trenutno u Hrvatskoj ovakav pametni depozit ima Finax, što ne znači da uskoro i konkurencija neće objaviti nešto slično. Finax ima svoj naknadu od 0,5%, pa zapravo vaša zarada ispada od prilike 2,85% godišnje u ovom trenutku. Kamatne stope u bankama na vašim tekućim računima su negdje, recimo, u prosjeku ispod 0,1%, a ako oročite novac do godine dana, možda do 1% dok novac koji uložite u pametni depozit trenutno vam ostvaruje oko 2,85% godišnje. Što će se dogoditi i što možemo napraviti ako Europska centralna banka počne spuštati ovu kamatnu stopu S? A ako vam vidite da vam se isplati preseliti vaš novac negdje drugo, onda jednostavno ovaj depozit, ovaj novac koji ste stavili na pametni depozit, samo preselite tamo gdje će vam biti više isplativo. Možete pratiti kretanje Estera na linku koji sam stavio u opisu videa, a usput kod svake promjene vama će Finax poslati mailom obavijest o novoj vrijednosti kamatne stope. Koliki je rizik ovog ulaganja? Ovako, postoji vam nešto što se zove sintetički indikator rizika ili e-seriji. On ide od 1 do 7. 1 znači najmanja rizičnost, 7 znači najveća. Ako ulažete u neke fondove koje ulažu najviše u dionice, tada je taj rizik na razini 3, 4 ili 5. Ako ulažete u obvezničke fondove, na razini 2. Ovi ovdje ETF-ovi u koje ulaže pametni depozit ima najmanju od svih rizika, on iznosi 1 od 7. Više o rizicima možete pročitati u Finaxovom blogu koji je u opisu ovog videa. Dakle, da zaključimo, mi Hrvatima imamo 34 milijarde eura koji nam leže na tekućim računima, oročena štenja, računi stambena štenja i tu su prinosi vrlo maleni. Meni je drago da su banke počele davati veću kamatu, veću kamatnu stopu ako oročimo a, naš novac i trenutno su recimo za godinu dana otprilike 1%. S druge strane, drago mi je da postoji konkurencija kao što ovaj pametni depozit, tako da mi imamo izbor. I razmislite što vam se više isplati, uzmite u obzir i prinose i rizike, i prije ulaganja, svakako pročitajte korisne tekstove o ovakvim proizvodima i onda lijepo odlučite gdje ćete uložiti svoj novac.